Dakle, ovo je seminar u seriji Zapovjedi ljubavi. I to peti po redu. Naziva ljudske zapovjede, prisila, duhovno ropstvo. Ovaj seminar, kao i prethodna četiri, dakle, prijelaz preko rijeke Jordan, Isusovo evanđelje ljubavi mora biti proglašavano. Svetinja nad svetinjama u Kristovoj crkvi i ovaj zadnji iz Šibenika, božansko učenje ljubavi nasuprot ljudski propisanih zapovjedi, dio je nove kretnje duha unutar misije čiste istine, gdje dajemo prvenstvo vršenju božanskih zapovjedi ljubavi. Hvala tebi, Isuse. I ističemo njihovu važnost za uspjeh našeg zemaljskog života i kasnije stanje duše u vječnosti, koje ovisi o dijelima ljubave po kojima ćemo biti suđene. Po jasnim Isusovim riječima iz Otkrovenja 22.12, zatim iz Otkrovenja 20 stihovi 12 i 13, gdje govori o knjizi života i mrtvima koji će biti suđeni po svojim dijelima, i po jasnim riječima u slikovnom prikazu iz Mateja 25.31-46, gdje govori o kozama i ovcama. Isuse, hvala te. Volimo te, Isuse. S time na pamete, ja radim novu knjižicu u seriji Evanđelje ljubavi. Knjižica je naziva Božanske zapovjedi ljubavi, da bi ljudsko srce primilo dovoljno svjetla da razumije zašto treba kročit stazom zapovjede, to jest zašto su njegove zapovjede ono što vodi u život vječni. Hvala tebi, Isuse, po Ivanu 12.50 i Luki 10.25-28. Hvala tebi, Isuse, na čisto istine, pa mi imamo svjetlo od ozgo. Jer doista, kako kaže Psalam 119.130, pristup tvoje riječi prosvjetljuje, priprsto ga urazumljuje. I kako kaže Psalm 119.73, prosvijetli mi srce da razumijem tvoje zapovjedi. I kako kaže Psalm 119.32, prosvijetlio si mi srce, zato kročim stazom tvojih zapovjedi. Isuse, hvala ti na ovom svjetlu odozgo. Dio te knjižice, točnije četvrto poglavlje u radnoj verziji spomenute knjižice, prethodna tri smo obradili na zadnja tri seminara, volimo te, Isuse. Dio te knjižice, točnije četvrto poglavlje u toj knjižici, sadrži šest objava i oni su glavni učiteljski materijali za ovaj seminar. Poglavlje naziva ljudske zapovjede, prijetnja kaznom, prisila i duhovno ropstvo. Hvala te, Isus. S time na pamete idemo pred Isusa. Isuse, ja te molim da ti po Jeremiji 1.9 staviš svoje riječi u moja usta, da riječi koje ću izgovarat budu pune duha i života po Ivanu 6.63, da iz moje nutrine po Duhu Svetome poteku bujice žive vode po Ivanu 7.38, i da svi oni koji su žedni, koji traže istinu, koji žude prosvjetljenje i koji je do sad nisu našli istinu, time prosvjetljenje, po Ivanu 4.13, jer su izloženi lažnim naucima, utaže svoju žeđ, i da ova živa voda u njima postane izvor vode koja vodi u život vječni, po Ivanu 4.14, Isuse, hvala te. Evo, ja pozivam, Isuse, tvojim riječima iz Otkrovenja 21.6 i 22.17, dođite svi koji ste žedni, što znači koji žudite istinu. Dođite, zamolite Isusa Krista, jer On jedini može dati istinu po duhu, po Otkrovenju 22.1, jer živa voda, rijeka žive vode ide iz prijestolja na kojem sjedi jaganjac Božji. Stoga oni koji priznaju Isusa Krista kao gospodara neba i zemlje,
pristupaju njemu jedino i obožavaju njega i od njega u poniznosti zatraže istinu, oni će primiti čistu istinu i bit će u njima ta živa voda blistavo čista poput kristala. Dođite svi na izvor žive vode i osvježite se. Isuse, hvala ti novim objavama čiste istine, doista, na tvoj vjernosti. Jer ti si obećao da ćeš nas po svom duhu uvesti u svu istinu, po Ivanu 16.13, i to otvoreno, ne više u slikama koje su za ljude zagonetke i ne razumiju ih, po Ivanu 16.25. Isuse, hvala ti što nas ti podsjećaš na ono što si rekao i sam nas istinski podučavaš o svemu, po Ivanu 14.26. Hvala ti Isuse na ovoj prilici da svjetlo tvoje ljubavi stavimo visoko na svijećnjak, da svijetli svima u kući, da rasprši ovu golemu tamu koja vlada u ljudima i time u svijetu zbog neljubave. Isuse, hvala te doista. U tu svrhu ja pozivam anđele, služničke duhove po Hebrejima 1.14 da siđu među nas i da surađuju sa mnom u molitvi i predavanju riječi, da učinci budu silni, da riječ doista po Jeremiji 1.10 bude uništavajuća za sve sile tame, za sotonske utvrde umovima ljudi, za lažne doktrine, kriva svaćanja, da doista razvaljuje, da ruši, ali naknadno da može usadi sjeme života u plodno tlo i da ono donese veličanstveni rod preporoda zbog kojeg ti oče izgovara svoju riječ. I hvala te na pomoći svjetlosnih bića. Ja im dajem potpuno odriješene ruke po vlasti koju imam u imenu Isusovom, po Mateju 16.19 i 18.18. Amen. A suprotstavljam se svakom zlom ili nečistom duhu koji veže ili tlači bilo koga ovdje, pogotovo onim duhovima koje pismo u Efežanima 6.12 naziva upravljačima mraka na ovom svijetu, doista duhovima religioznosti, lažne religije. Ja slama moć i izgonim ih u ime Isusova i zabranjujem da se vrate i očituju na bilo koji način tijekom cijele večeri, da se odvija nesmetan protok riječi Božje i da svi oni koji tu riječ primaju kao riječ Božju, ne kao riječ ljudsku, mogu biti blagoslovljeni na licu mjesta što ih hoće, po prvim Solunjanima 2.13. Amen. Sa seminara u Šibeniku iz objave 6.8.1.3.1 odlomak, pa se onda nadovezujemo na ovaj seminar koji je nastavak tog seminara. Kaže, vi ljudi, ja volim kad on kaže vi ljudi, ja znam točno tko govori, kome govori i zašto govori. Vi ljudi ste zahvaćeni od strane izvjesne količine ravnodušnosti, ja bih rekao nemara, nezainteresiranosti glede mojih zapovjedi ljubavi. To znači vršenja mojih zapovjedi ljubavi, da me slijedite na stazi ljubavi. To vam nije u prvom planu, ne marite za to. Zašto? Budući da ste bili uvedeni u pogrešno razmišljanje, drugim riječima, prihvatili ste od ljudi pogrešan način razmišljanja, krivo tumačenje riječi Božje, i ono što treba biti prvo, najvažnije kod vas nije. Budući, zašto, pazi, da ste bili nagonjeni udovoljava crkvenim zapovjedima koje su ljudi nadodali mojim zapovjedima kao njihovo vlastito djelo. O tome smo govorili sad na seminaru u Šibeniku, naziva božansko učenje ljubavi nasuprot ljudski propisanih zapovjedi. Vi sad, dakle, uvedeni u pogrešno razmišljanje i nagonjeni udovoljavati ljudskim zahtjevima, zanemarujući jedino što vodi u život vječni, a to je moja zapovjed da nesebično ljubite po mom primjeru i tako promijenite vaše stanje smrti nazad u život, po 1. Ivanovoj 3.14 i 15. Hvala ti Isuse. Vi sad, pazi ovo, plašljivo pokušavate ispuniti ove crkvene zapovjede, ali rijetko ili nikad ne obraćate pažnju na moje postavljene uvjete, a ipak usprkos tome vjerujete kako živite pravedan i kršćanski život. Hoće reći da u danu zapovjed ljubavi, da ljubimo kako je on nas ljubio žrtveno, jer to je jedini put u život,
Ivan 15, 12, 13, 13, 34, 35 nije na pameti ljudima koji sebe nazivaju vjernicima i sljedbenicima Isusa Krista. Ta zapovjed, ta uputa koja vodi u život, ne rukovodi njihove misli, osjećaje, riječi i djela. Ne pokoravaju se toj zapovjedi i time ne vrše njegovu volju. Na to mjesto došli su ljudski nadodane zapovjede koje ljude nagone na vršenje nevažnih vanjskih, hvala te Isus, radnji u kojima života nema. I razlog tome je golemo duhovno propadanje i nazadovanje koje je prisutno u svijetu oko nas, gdje se većina ljudi naziva vjernicima. Otac govori, a ja tu riječ oživljavam u vašim ušima, stoga budite u poniznom i molitvenom stanju srca. Vi molite za prosvjetljenje. Ponavljam, Otkrovenje 22.1 govori, vidjeh i kako rijeka žive vode, čista, blistava, ko kristal, izvire iz prijestolja na kojem sjedi Bog i Jaganac. To znači svemogući Bog u proslavljenom ljudskom Isusa Krista, s kojim je jedno i po kojem primamo Duha Svetog Božje, koji nas uvodi u svu istinu. I jedino On uvodi u istinu. Molite, o istini ovisi vaše oslobađanje i hvala ti Isuse, spasenje i život vječni, po Ivan 8.31 i 32. Volimo te Isuse, Ivanu 14.6. To je ozbiljna pogreška. To nije mala pogreška, upravo spomenuto stanje stvari, to je ozbiljna pogreška. I Otac želi da se ljudima na to skrene pažnja. To što su ljudi zanemarili, jedino što vodi u život, u svom danu ne mare, ravnodušni su, a sve ono nevažno su stavili ispred. To je ozbiljna, ja bih rekao smrtonosna pogreška. To je ozbiljna pogreška koja je također bila donešena u svijet od strane mojeg protivnika. Protivnik na hebrejskom sotona. To je prijevod hebrejske riječi protivnik. Pazi, to je ozbiljna pogreška koja je također bila dovedena u svijet od strane mojeg protivnika, budući da je vaša jedina svrha zemaljskog života, evo ga, o tome stalno govorimo, ističemo kao najvažniji, dajemo prvenstvo unutar nove kretnje duha, pozivajući na jasne riječi Svetog pisma i još jasnije kroz objave čiste istine, budući da je vaša jedina svrha zemaljskog života zapaliti ljubav, velikim slovom, istinsku božansku ljubav, dopusti da se rasplamsa u najblistavije svjetlo ili u veliki plamen koji sažiže sve nečisto. Jer ovo naznačava što taj blistavi plamen ljubave, to taj plamen koji se rasplamsa, to naznačava sjedinjenje sa mnom, govori Otac, od kojeg ste jednom sebe razdvojili. A Otac je ljubav. I s njime u sjedinjenje ulazimo jedino kroz ljubav. I to je naš konačni cilj i njegova velikosvećenička molitva kroz Isusova usta. U Ivanu 17.20-26, naglasak na 21-23-26 i 1. Ivanovu 4.16, samo kroz ljubav koja je od njega i on sam. Tu vrstu ljubavi mi se sjedinjujemo s njime i postajemo ljubav, što je naš konačni cilj. To je jedina svrha našeg zemaljskog života i protivnik to zna i zato želi izgurati, uspio je iz ljudskih srdaca i umova ono što jedino vodi u život, a to je zapovjed da nesebično ljubimo. To jedino vodi u život. To čini i živjet ćeš po Luki 10.28. Hvala tebi Isuse. Jer ovo, dakle, naznačava sjedinjenje sa mnom od kojeg ste se jednom razdvojili, misli u prapočecima prilikom pada Lucifera i prvobitnih anđela koji su bili stvoreni u svojem savršenstvu, ali su se uzoholili zbog preobilja svjetla i snage u dioništvu božanskog života i otpali, odbivši božansku ljubav. Evo sad kao pala bića promijenjene prirode, odsustva snage i svjetla, žive kao ljudske duše u tijelu u svrhu povratka. I volimo te Isuse, povratak je istoznačan otpadanju. I kao što je oholost bila razlog za pad i odbijanje ljubavi, poniznosti,
snaga od ozgo za koju mole i volja da se vrate u božanski red je jedini put nazad i zato je put k njemu ljubav. On jest ljubav. Za one koje ljubavi nemaju vlastitom krivnjom, a to su ljudske duše, pala bića koje žive u tijelu samo u svrhu povratka nazad u izvorno stanje. Zato je zapovjed ljubavi najvažnija. Jednom kad smo primili Krista u svoj život, sjećate se, nova kretnja duha je za zajednice, za vjernike. Da ne bi netko mislio da sam ja zaboravio da križ prethodi, 14 dana sam vam držao seminar u Šibeniku da to razumijete. Križ je prvo. Isus po vjeri u poruku mora prebivati u vašem srcu, ali jednom kad je u srcu po vjeri, onda utemeljeni, ukorijenjeni u ljubavi Božjoj. Jedino tako možete spoznati dubinu, širinu, visinu i daljinu nadspoznatljive Kristove ljubavi, ispunit se do sve punine Božje, što je naš konačni cilj. Po Efežanima 3:17-19, amin. Dakle, jedino ljubav će biti sposobna postići ovo sjedinjenje. Shvatite zašto je zapovjed put u život, a ne sredstva. Evo nas. Evo nas, hvala ti na čistoj istine, kad proizlazi iz prijestolja Božjega, blistavo, čista, bistra kao kristal. To vam je čista istina. Nju primaju samo oni koji prignu glavu pred gospodarom neba i zemlje, priznaju božanstvo u njemu i traže ga za prosvjetljenje. To znači primit ćete badava, moli i daće ti je kao milost. Žedno me ću dada pije vode života badava. Mole i primit ćeš prosvjetljenje. Isuse, volimo te. Po Otkrovenju 21:6-22:17. Evo nas, prelazimo na seminar. Vi znate da ja ne volim nagle prelaze, da vam ne stvaram stres. Hvala tebi Isuse. Volimo te Isuse. Pazi, pazi. Jedino ljubav će biti sposobna postići ovo sjedinjenje, a ne sredstva koja su vam bila dana kao zapovjede, navodnice, za postignuće vječnog života. I evo ga, takva poput sredstva dana kao zapovjede, takva poput formalnih molitvi, oprosta grijeha, akcija i podjeljivanja blagoslova koji su znani kao sakramenti, koji se moraju jedino smatrati za ceremonije i formalnosti, neće vam osigurati nikakav duhovni uspjeh niti na zemlji, niti u kraljevstvu onostranog. Pazi sad ovo, moj protivnik, protivnik ljubavi, protivnik Boga, najveći naš neprijatelj, on ovo zna i želi spriječiti. Moj protivnik je pokušao spriječiti ono što će udovoljavanje mojim zapovjedima ljubavi postići, a to je život u ljubavi. Volimo te Isuse, nesebičnoj, koji čisti duše i priprema ih za sjedinjenje s Otcem kroz ljubav. Samo ljubav istinska, nesebična, čisti dušu od neljubavi, da postane ljubav i sjedini se s njime, što je konačni cilj. Moj protivnik je pokušao spriječiti ono što će udovoljavanje mojim zapovjedima ljubavi postići. Kako? Tako što je odvratio ljudsku pažnju od njih sa izvanjskim formalnostima. Vanština, prikaz. Zato mi nemamo nikakav prikaz i nikakvu vanštinu, nikakav obred, nikakvu ceremoniju, nikakvu odoru, nikakav dan. U duhu i u istini ga štuju istinski štovatelji. On takve traži, jer Bog je duh, i koji mu pristupaju moraju mu pristupiti u duhu i u istini, ne u formi. Po Ivanu 4:20-24. Tako što je odvratio ljudsku pažnju od njih zapovjedi. Jesi li ti među njima koji ne mari, ravnodušan je vršiti zapovjede Božje, da ljubi kako je Krist ljubio nesebično sve ljude koji su njegovi bližnji i time njegova djeca, bez obzira koliko udaljeni bili od njega i u otporu i zli. Moj protivnik je dakle pokušao spriječiti ono što će udovoljavanje mojim zapovjedima ljubavi postići, tako što je odvratio ljudsku pažnju od njih sa izvanjskim formalnostima i lažnim učenjima, predstavljajući njegova uređenja.
Hoće reći da je to njegovo uređenje, ta lanjština, taj prikaz, kao njihovo prvenstvo. I to je zauzelo prvenstvo u duhovnom životu ljudi, ja bih rekao religioznom. Budući da je on znao, jel vi znate da vrag zna puno stvari? A? Budući da je on znao kako će naći mnoge žrtve, budući da je ljubav zahtijevala od njih da ulože napor, evo tu je problem. Jer palo biće koje nema ljubavi, slabe volje zbog zloće i nečistoće, zavezano kroz te zloće od strane đavla, jedva s mukom može nešto malo ljubiti. S velikom mukom i poteškoćom mi istinski ljubimo. Budući da on znao kako će naći mnoge žrtve, budući da je ljubav zahtijevala od ljudi da ulože napor, a oni nisu dragovoljni podnijeti žrtve. Hvala ti Isuse. Nova objava 4166. Vežemo se na sredstva koja su zamijenila zapovjed ljubavi, koja su ljudski nadodane zapovjede, na koje se previše pažnje obraća, u kojima nema života, zbog čega je duhovno propadanje tako očito svima, iako pravi razlog izmeće baš zbog zamračenog stanja. Objava 4.1.6.6. čin opraštanja grijeha, jer ovdje spominje doista, pazi, jedino ljubav će biti sposobna postići ovo sjedinjenje kroz ljubav s Ocem, što je konačni cilj, a ne sredstva koja su vam bila dana kao zapovjede za postignuće vječnog života, takva poput formalnih molitvi, oprosta grijeha, akcija i podjeljivanja blagoslova koji su znani kao forma, koji su znani kao sakramenti, koji se jedino moraju smatrati za ceremonije i formalnosti, i neće vam osigurati nikakav uspjeh niti ovdje na zemlji, niti u onostranom. Stoga, tko ima uši, neka čuje, i neka čuje dobro. Objava 4.1.6.6. čin opraštanja grijeha. Isus Krist kao spasitelj. Čin opraštanja grijeha isto se može smatrat samo ceremonijom ako duhovni preduvjeti za oprost grijeha nedostaju. Ako se čovjek osjeća griješan i pred Boga iznosi svoj grijeh, ako se iskreno kaje za grijehe i Boga moli za oprost, pred Bogom će mu taj grijeh i biti oprošten. I radi Isusa Krista krivica oproštena. Jer zato je čovjek Isus umro na križu, kako bi bila poništena krivica grijeha cijelog čovječanstva, prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Tako da je prvi preduvjet, dakle duhovni preduvjet, koji je nezamjenjiv, ako će oprost grijeha biti valjan, kojeg ne može nadomjestiti vanjski čin uz kojeg je stavljena naznaka zapovjed, nepoštivanje kojeg se smatra velikim grijehom. Volimo te Isus. Tako da je prvi preduvjet za oprost grijeha vjera u Kristov čin spasenja i volja za pripadništvom onima koji su putem Kristove krvi spašeni od njihove krivice grijeha. Hoće reći žudnja da pripadaš Kristu Isusu vremeno i u vječnosti, da on bude gospodar tvoje duše i tijela i da ga proslaviš u duši i u tijelu. Po 1. Korinčanima 6, 19 i 20 u svjesnosti da više nisi svoj, jer je za tebe plaćena cijena. Volimo te. E takvima Isus pomaže, takve štiti od zlog i oni ne griješe više, ako mu doista pripadaju, jer on se objavio da uništi grijeh. Volimo te Isuse. Po 1. Ivanovoj 5, 18 i 1. Ivanovoj 3, stihovi 4 do 9. Iskreno pokajanje spram Boga i spoznaja grijeha protiv Boga
povrijede njegove zapovjedi ljubavi je jedan daljnji preduvjet koji opravdava čin oprosta grijeha. Dakle, prvo je priznavanje Kristove žrtve na križu i želja da se pripada istinskoj Kristovoj crkve, onima za koje Krist prolio svoju krv, kojem predaju životi, obavezuju se živjeti po njegovoj volji. I onda, hvala tebi Isuse, hvala tebi Isuse, iskreno pokajanje ako takav čovjek sagriješi u svojoj slabosti, kršeći zapovjed ljubavi i duboko se kaje zbog toga, svjestan svoje grijeha protiv ljubavi. E to je daljnji preduvjet koji opravdava čin oprosta grijeha. Čovjek do duše riječima može izraziti pokajanje, jer traži se usmena ispovjed, o tome se radi, dok njegovo srce nije dotaknuto. On dakle ne pati pod pritiskom svojih grijeha, to znači ne muči ga doista grizodušje, i time ni ne prepoznaje koliko je teško sagriješio Boga i njegove zapovjede. Njemu se grijeh ne može oprostiti, jer niti ga priznaje, niti ga spoznaje, niti ga priznaje, niti od njega želi odustati. Njemu se takav način života sviđa. Za takve vanjski čin ne znači ništa. Dok dobar broj ljudi misli da je vanjski čin ono što ih oslobađa od grijeha. Hvala tebi Isuse. Tad krivica grijeha ni ne može biti uzeta od njega. Tad on još ostaje odgovoran za svoj grijeh. I zato većina ljudi nije dobro, jer su opterećeni sa svojim grijesima. Zato nisu dobro. Dalje objavi kaže: duhovno nazadovanje dokaz je zato da je volja za preziranjem grijeha, koja je posljedica dubokog pokajanja, odsutna. Stanje među ljudima dokazuje ovo, nepobitno. Duhovno nazadovanje pokazuje da se ljudi doista ne kaju, ne odostaju od grijeha, ne žele se vratiti u božanski red, ne traže istinski oprost i ne primaju milost i time snagu da više ne griješe, koja nam je dostupna u Kristu Isusu. Ovo je od iznimne važnosti za život duše, jer griješnici doista kraljevstva Božeg neće vidjeti. A većina ljudi se doista preolako odnosi prema tome, pod lažnim uvjerenjem da su dovoljno napravili usmenom ispovjeđu. Nije li to tako? Jeste sasvim izvjesno, jer znate da ja godinama pitam ljude i slušam što govore. Hvala ti Isuse. Isuse, ti si kralj. Tad krivica grijeha ni ne može biti uzeta od njega, tad on još ostaje odgovoran za svoj grijeh, sve dok nije svjestan svoje krivice, i ona ga pritišće tako da on Boga moli za oprost. E tad je pokajanje iskreno, jer je potaknuto grizodušen. Čovjek je svjestan svoje krivice, kršenja božanskog reda. Hvala ti Isus. On prezire taj grijeh, ne želi živjeti s njime, dolazi u istinitom pokajanju pred svog stvoritelja, gospodara u Kristu Isusu, i priznaje mu svoj grijeh i traži milost oprosta, i uvijek je prima. Zajedno s njime prima i snagu u zajedništvu s njime kroz ljubav da više ne griješi. Volimo te Isuse, jer rođeni od Boga čuva ga i zli ga ne dotiče, ako je u zajedništvu sa rođenim od Boga, velikim slovima. Isuse, hvala ti. Ali nema potrebe da čovjek drugim ljudima spominje svoje grijehe. No jedno jeste potrebno, a to je da se vježba u poniznosti, ako svoje slabosti i greške javno priznaje. No to javno priznavanje pred drugim čovjekom sa oprostom njegovih grijeha nema nikakve veze.
srce je ono u što on gleda. I ako tvoje srce ne ispuni duhovne preduvjete, oprost grijeha ne možeš primiti. A duhovno nazadovanje i propadanje jasno pokazuje da ljudi žive u grijehu. Oni kojima vi oprostite grijehe, bit će im oprošteni, a oni kojima ih vi zadržite, bit će zadržani, po Ivanu 20:23. To se koristi kao dokaz da drugom čovjeku treba pristupiti, ispovijedati grijehe i da on ima vlast opraštati grijehe. Na to se krivo svača, kako smo već i objašnjavali, ovdje ćemo samo ovlaš spomenuti. Tu Isusovu izjavu navodite kao opravdanje, no pritom ne obraćate pažnju na to da je Isus govorio svojim učenicima, onima koji su kroz svoj način života postigli jednu duševnu zrelost koja ih je učinila vidovitima i sluhovitima. Hoće reći da su po Duhu Svetome imali uvid u stanje duše i iskrenost čovjeka koji se ispovijeda, da su mu toj svjesnost u ime Isusa Krista mogli proglasiti ono što oni vide u duhu, da Isus Krist čini takvoj pokajničkoj duši, a ne čovjek. On nema, nikad neće imati takvu vlast. A na toj poziciji kao posrednici, vanjski prikaz mogu biti samo rijetki koji su istinski učenici, kojima je duh toliko budan da je vidovit i sluhovit, da im otkriva stanje duše i da vide njegovu iskrenost. Nadalje, Isus je govorio o grijesima čije su posljedice bile tjelesno vidljive i koje su bile poticaj za to da su griješnici. Kod učenika koje su prepoznavali kao velike Božje ljude i tražili pomoć, to jest otklanjanje svojih patnji, iz toga je nastao čin generalnog opraštanja grijeha nakon priznavanja grijeha drugom čovjeku, što se opet treba gledat kao deformiranje Kristovog učenja i stoga zavođenje, zato što ljudi najčešće vjeruju da oprost njihovih grijeha ovisi o priznavanju grijeha drugom čovjeku. No to priznavanje češće postaje formalnost, dok međutim duboko unutarnje pokajanje, priznavanje krivice spram Boga i preziranje grijeha i ozbiljne želje za poboljšanjem samo lagano dotaknu srce čovjeka, a oprost grijeha je jedino od toga ovisno. Ovo ćemo ponoviti da razumijete problem, to jest ja ću vam objasniti tako da ne moram čitati. Dakle, ljudi koji su na svom tijelu i u svom životu jasno vidjeli po patnjama koje su trpjeli posljedice svojih grijeha i dolazili su istinskim Isusovim učenicima po pomoć, jer su ih smatrali za velike Božje ljude i oni to doista jesu bili kad se Duh Sveti Božji izlio na njih na dan pedesetnice. Tražeći pomoć od njih, hvala te Isuse, oni bi tu pomoć i dobili kad ovi vidoviti i sluhoviti po duhu i darovima duha prepoznaju iskreno pokajanje. Oni bi im pomogli da se toga riješe. No kad bi ovi prepoznali, o tome i objave druge na drugim mjestima govore, ali nije naša tema, da pokajanje nije iskreno, da čovjek ne želi odustati od grijeha, hvala ti Isuse, da to samo zbog vremena koristi, zbog otklanjanja posljedica grijeha, time bolesti, oskudice, nevolje, hvala ti Isuse, oni bi im pomoć uskratili, svjesni da takav još mora trpjeti, da je bolest za njega blagoslov kao i svaki drugi vid patnje. O tome govori. Ali iz toga je krivo izvedeno generalno praštanje grijeha pred drugim čovjekom, gdje se smatra da sama ispovijed doista kod većine ljudi postiže ono što samo duboko unutarnje pokajanje, istinsko obraćenje, istinsko grizodušje, istinsko žaljenje zbog kršenja grijeha, istinska odluka da čovjek više neće griješiti, hvala ti Isuse, i molitva za oprost jedino mogu postići. To unutarnje priznavanje grijeha mora se dogoditi u odnosu na Boga i zato nije potreban posrednik. Zato
nije potreban posrednik, o čemu 1 Ivanova 1.9 jasno govori. Ako sagriješimo, hvala tebi Isuse, on je vjeran i pravedan i oprostit će nam naše grijehe i očistit nas od sve nepravednosti ako mu priznamo te grijehe. Isus, vanština nije potrebna, posrednik nije potreban. Srce je ono što on traži. Dok ljudski propisana uredba i zapovjed skreću pažnju s onog najvažnijega, to je ozbiljno promatranje vlastite duše u odnosu na zapovjed ljubavi koja je zanemarena i koja jasno razotkriva naše zloće i nečistoće zbog čega i mi ističemo i hvala tebe Isuse. I kaže tamo u Jakovljevoj, kad govori o zločama i nečistoćama, u prvom poglavlju, stihovi 21-25, da mi trebamo sebe ogledati o savršeni božanski zakon koji donosi slobodu kao marljivi vršitelji, a ne kao lijeni slušatelji, da ćemo samo tako biti blagoslovljeni onome što činimo. To unutarnje priznavanje grijeha mora se dogoditi u odnosu na Boga i za to nije potreban posrednik. I stoga je zvučna ispovijed opet samo Kristovom učenju nadodana ljudska zapovijed, koja međutim nailazi na izuzetno jaku pažnju, a nalazi se u suprotnosti sa voljom Boga, koji želi da se svaka vanština, prikaz, ceremonija, ovo ja dodajem, zamijeni istinskom unutarnjom predajom Bogu, potpunim duhovnim doživljavanjem i življenjem njegovih zapovjede. Sve drugo je bespotrebno. Sve drugo odvlači ljude od jedino važnoga. Sve drugo iskrivljuje Kristovo čisto učenje. Sve drugo je pokušaj protivnika da spriječi ljude da vrše božanske zapovjede koje jedine mogu promijeniti ljudsku dušu nazad u izvorno savršenstvo. Ponovit ću ovo. To unutarnje priznavanje grijeha mora se dogoditi u odnosu na Boga, zato nije potreban posrednik. I stoga je zvučna ispovijed opet samo Kristovom učenju nadodana ljudska zapovijed, koja međutim nailazi na izuzetno jaku pažnju, a nalazi se u suprotnosti sa voljom Boga, koji želi da svaka vanština, da se svaka vanština, vanjski prikaz, zamijeni istinskom unutarnjom predajom Bogu. Pazi, kako? Potpunim duhovnim doživljavanjem i življenjem njegovih zapovjedi. Jer svaka vanština velika je opasnost zato da se ljudi premalo promatraju sebe unutra, da se zadovoljavaju samo ljudski nadodanim zahtjevima i time u svom duševnom radu postanu sve više plitki i mlaki. Nije li to tako? Koliko vi znate ljudi, evo pitajte slobodno sve svoje poznanike, svu svoju rodbinu, svakog čovjeka kojeg sretnete, a da s njime imate odnos, pitajte ga da li je njegov životni cilj da postane savršena ljubav po primjeru Isusa Krista, tako da vrši njegovu zapovjed koju je jedino ostavio crkve. Pitajte i slobodno i imat ćete dokaz upravo rečenog. Hvala tebi Isuse. Jer duhovno nazadovanje ljudi, to je duhovno propadanje svima poznato, o kojem svi govore, koje je preočito, ono ima razlog. Razlog je grijeh kod ljudi, ne ljubav, iskorak van božanskog reda, nepoštivanje Božje volje i time bližnjega čovjeka. Jer duhovno nazadovanje ljudi dokaz je za to da je volja za preziranjem grijeha, koja je posljedica dubokog pokajanja, odsutna ili pak nije na djelu,
što bi sasvim izvjesno bio slučaj. Što? Pa to preziranje, odvratnost prema grijehu ili odbojnost. Što bi sasvim izvjesno bio slučaj da čin opraštanja grijeha nije doveden do takve jedne formalnosti, nego uvijek bio samo unutarnja stvar svakog pojedinca. Onda bi se sam čovjek odgajao k jednom poboljšanom načinu života, samo kad bi bio dobre volje. A ovako i voljni postaju mlaki i ravnodušni kroz krivu poduku i predstavu oprosta grijeha od strane Boga, koja od strane Boga nije zamišljena tako kao što se predstavlja. A ovako i voljni postaju mlaki i ravnodušni kroz krivu poduku i predstavu oprosta grijeha koja, prikaz dakle, od strane Boga nije zamišljena tako kao što se predstavlja. Pred Bogom jedino istinska unutrašnjost ima vrijednost i svaka vanjska forma ne nailazi na njegovo zadovoljstvo i njegovo odobravanje. Volimo te Isuse i hvala te Isuse. Evo u ovo i ovom sličnom Otac gleda. I to je razlog zašto se objavljuje. I u to gleda naš seminar. To je sveta namjera. Jer doista, ako bi dublje sagledali upravo rečeno i osvrnuli se oko sebe, vidjeli bi da su ljudi duhovno, koji se smatraju vjernicima, u velikoj opasnosti. Ovo je najčišća ljubav prema njima. Spoznaja prethodi istinskoj promjeni i zato čista istina. Vanština je zamijenila ono što je jedino važno i ljudi se drže u uvjerenju da je to dovoljno, dok njihove živote odstupaju od Kristovog učenja. I zato toliko veliko duhovno propadanje. Ovo je ruka milosti prema onima izgubljenim ovcama koji su na stazi koja vodi u propast, zaslijepljeni od strane protivnika. Po Mateju 7.13 i drugim Korinčanima 4, stihovi 3 i 4. I evo nas sad, nakon ovog laganog prijelaza, hvala te Isuse, radna verzija nove knjižice Božanske zapovjedi ljubavi, četvrto poglavlje, radni naziv, ljudske zapovjede, prijetnje kaznom. Naučit ćemo da kad zapovjed biva izdana od ljudi i smatra se grijehom, da je to prisila na njezino vršenje zbog straha od kazne, bilo vremena ili vječno. I to stanje je duhovna prisila. U duhovnom ropstvu nema rasta jer je volja okovana, a pred njime vrijedi samo što je ono što je učinjeno u potpunoj slobodi volje. Eto, to je naša tema i naša sveta namjera, pa vas ja pozivam na budnost. A i sve one koji slušaju, ja molim da im se srca otvore, da bar prepoznaju iskrenu namjeru. Hvala tebi Isuse, hvala tebi Isuse. Ja te molim Isuse, da ti staviš riječ u moja usta, da to budu riječi Božje, da prodiru duboko, poput oštrog dvosjeklog mača, po Hebrejima 4.12, da dijele dušu od duha, kičmu od moždine, razotkrivaju misli svakog čovjeka koji sluša i nakane njegovog srca, da shvate doista da ljudskom oku mogu pobjeć, ali očima ono koji sjedi na prijestolju ne mogu, a njemu će polagat račune. Njemu je sve vidljivo. Po Hebrejima 4.13 i drugim Korinčanima 5.10. Amin. Objava 2412. Duhovna prisila ljudske zapovjede. Dakle, ljudski donešene zapovjede koje obavezuju na vršenje su prisila i time ropstvo, jer je uz njih prizvuk grijeha bilo. Hvala ti Isus. Grijeha sa bilo vremenom ili vječnom kaznom, izopćenje iz duhovne zajednice i osuda. Volimo te Isuse, ja hoću da točno razumijete, a vi budete otvorenog srca pa provjerite. Ako vam ovo u srcu ne odjekne i vi u vašoj okolini ne uočite istinitost ovoga, evo, ja vas blagoslivljam u tome da odbacite. Po prvim Solunjanima 5.19-22, odbacite
hvala te Isuse, kao neistinito. Ali duha ne trnite. Možda vam Isus kuca na vrata srca i poziva vas da otvorite, da uđe sa svjetlošću svojom i milošću, da vam da istinski život po otkrivenju 3.20. Duhovna prisila, ljudske zapovjede, borba sa Kristovim učenjem ljubavi. Pitajte ljude, doista, koji je cilj njihovog života? Koja je svrha njihovog postojanja? Jer cilj određuje naše kretanje, inače živimo bezciljno. Ja mislim da je narodni dobar naziv zato muha bez glave. Čovjek koji ne živi svrhovito i bezciljno, on je muha bez glave. Duhovno je to pogubno. Ako je to duhovno stanje, to je pogubno stanje. Taj čovjek je zaslijepljen i on je, hvala ti Isuse, nesvjesno vođen od strane protivnika stazom koja vodi ponovo u bezdan. Jasno piše tamo u drugim Korinčanima 4 stihovi 3 i 4, pa ih ja volim citirati jer su probitačni. A oni kojima je naše evanđelje zastrto, koji ovo ne vide, a ovo evanđelje ljubavi, čist nauk o božanskoj ljubavi, vječno evanđelje, kako kaže u Otkrovenju 14.6, kojeg anđeo nosi da ga proglasi svim pozemljarima, to su svi stanovnici zemlje, bilo plemena, bilo narodi, bilo puci, ja bih rekao bilo obitelji, bilo grupice. To je za sve. A oni kojima je naše evanđelje zastrto, to bi bilo Kristovo učenje ljubavi. Oni su koji su na putu propasti, kojima je Bog ovog svijeta kroz ljubav prema svijetu i prema sebi zaslijepio pameti nevjerničke da ne vide svjetlo evanđelja o slavi Krista koji je slika Božja. Svaku duhovnu prisilu treba osuditi, pa je mi osuđujemo. Jer gdje je duh gospodnji, tu je sloboda, po drugim Korinčanima 3.17. Za slobodu vas oslobodi Krist. Ne dajte se opet u ropstvo ljudima, po Galačanima 5.1. Volimo te Isuse. Svaku duhovnu prisilu treba osuditi, budući da aktivnost. Nije li zanimljivo da smo u Zadru prošli seminar imali volimo te Isuse, slobodna odluka volje. Svaku duhovnu, pa smo valjda, bar mi koji smo prisustvovali seminaru, shvatili nužno slobodne volje u božanskom planu. Ne samo povratka, nego i ostvarenju božanskog veličanstvenog nauma da postajemo istinska djeca, slike Božje, bogovi, malim slovom, sinovi svevišnjega, po psalmu 82.6. Svaku duhovnu prisilu treba osuditi, budući da aktivnost ljudskog bića koja rezultira iz nje, kao moraš, ne morate ništa, znate moju čuvenu izjavu, ne morate, hvala ti Isus, ništa. Ovako vam stvari stoje, ovo su pozitivne posljedice života unutar božanskog reda, ovo su negativne, na volju vam bilo, ja vam predlažem, birajte život, a sad gledaj šprint za Isusom u život. Hvala tebi Isuse i volimo te Isuse. Svaku duhovnu prisilu treba osuditi, budući da aktivnost ljudskog bića koja rezultira iz nje ne može biti cijenjena od strane Boga. Moraš. Jedino potpuna sloboda volje određuje vrijednost ljudskih aktivnosti. Znate da Isus kaže, ako tko hoće ići sam, Matej 16.24, slobodno mu bilo, a uvjeti su, odustani od sebe, zemi svoj križ i onda me slijede. Ja nisam primijetio da Isus rekao, ako tko hoće ići za mnom, neka ide za mnom, neka uzme svoj križ, odreće se sebe, neka me slijedi, ali ako nitko neće, neću ni ja. Jer ja mislim da, ja vidim da neki ljudi to tako tumače. Ako neće onda, ni ti ne bi treba. Ne, hvala ti Isuse, ja odoh. I to hitam. Hitam. Ne oklijevam vršit zapovjede tvoje. Psalam 119.60. Hitam. Ne oklijevam vršit zapovjede tvoje. Ne ovisim o ljudskoj reakciji. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Prema tome oni trebaju biti obaviješteni o Kristovom učenju, ali ih se ne smije obavezati
prisilit da vode određeni način života kao rezultat pravila i propisa koji će se onda one poslušno i običajno pridržavati. Hoće reći automatski. Ljudi zasigurno trebaju biti odgojeni i poučeni ispravnom razmišljanju i ponašanju, ali njima uvijek jedino treba biti ukazana pravednost ili nepravednost njihovih akcija. Treba ih savjetovati da prakticiraju ljubav, ali oni nikad ne bi trebali biti natjerani na akcije, to su djelovanja uz pomoć pravila koja nisu u skladu sa njihovom unutarnjom voljom. Ponovit ću ovo jer je ovo, hvala ti Isuse, idealan odlomak za početak seminara i pokazuje na problem. Svaku duhovnu prisilu treba osuditi, budući da aktivnost ljudskog bića koja rezultira iz nje, iz te prisile, ne može biti cijenjena od strane Boga. Kako vidimo da to nije cijenjeno od strane Boga? Pa vidi se po duhovnim rezultatima ljudi. Da ono što oni čine nije njemu po volji, pa ni ne primaju milost i blagoslov od njega, pa im je život, hvala ti Isus, neblagoslovljen. Jedino potpuna sloboda volje određuje vrijednost ljudskih aktivnosti i prema tome oni trebaju biti obaviješteni o Kristovom učenju. Ima predivna nova objava, evo Isus će naći vrijeme, ako ne ja ću ga napraviti da i tu objavu ubacimo, ne ulazi ovaj odabir, jer podudarna s ovom knjižicom, to je sa ovim poglavljima o ljudskim zapovjedima, je knjižica broj 18 koja je također u obradi. I prevoditelj radi na tome da se sve objave koje spominju ceremoniju, formalnost, obred i dogmu prevedu i sve su se prevele gdje je to u nazivu. A sad imamo fine tuning da se i one gdje je to u objavi prevede i to je podudarno s ovime i ova objava je stara objava izvučena iz te knjižice za ovu knjižicu, ali onu nadopunjavamo i tamo sam ubacio novu objavu sa nazivom i svidjet će vam se kršćani na sat. U ovaj sat ovo, u ovaj sat ovo, u ovaj sat ovo, onda toliko, onda toliko, i o tome govori. Od toga, to su te formalne molitve, sjeća, nema nikakve koriste. On samo srce gleda, kršćane na sat. Znate, u vječnosti, u duhovnome sata nema. Ljubav je ne sat. Ljubav je Bog i Bog je ljubav, Bog je vječan, tamo nema sata, nema vremena, nema prostora. Kršćane na sat. To znači moram sad u ovaj sat i moram toliko. E to moram. On ne cijeni. Nema duhovnog uspjeha od toga. Jel me hvatate gdje smo? Mogli bi me hvatati jer je to naša stvarnost. Prema tome oni trebaju biti obaviješteni o Kristovom učenju ljubavi, ali ih se ne smije obavezati ili prisiliti da vode određeni način života kao rezultat pravila i propisa kojih će se oni onda poslušno i običajno pridržavati. Ima objava u toj istoj knjižnici Riječi iz navike. Hvala tebi Isuse. Ima u toj knjižici nova objava o riječima i postupcima iz navike. Ta će vam se isto svidjeti. I ako ne stane ovaj seminar, ne bi vjerovali, ja ću to nastaviti na drugom seminaru. Dok ja ne dovršim misao. Nije li to veličanstveno? Ja mislim da je. Zašto? Jer je ovo važno. Jer je ovo iznimno važno. Ja želim ljude susresti u njihovom problemu i riješiti problem kod onih koji su voljni njima za blagoslov. Volimo te Isuse, ovo ljudi moraju čuti. I voljni će prihvatiti. Voljni će biti uvjereni po otkrovenju 12.5. Jer on će vladat nad njima, kaže, u principu će ih voditi na ispašu sa željeznim štapom, sve narode. To znači da će na prirodan način, jasnoćom razumijevanja objasniti ove istine i oni koji su voljni će to prihvatiti i odbaciti svoje neistine. Govori o onom čedu kojeg će žena iz prvog poglavlja roditi. Volimo te Isuse i hvala tebi Isuse. Ti si kralj Isuse.
Ljudi zasigurno trebaju biti odgojeni, poučeni ispravnom razmišljanju i ponašanju, ali njima uvijek jedino treba biti ukazana pravednost ili nepravednost njihovih akcija. To je pred Bogom ispravno, ovo nije. U ljubavi mu objasniš da sebe kažnjava kad živi van ljubavi, koje su posljedice toga i koji su blagoslovi života u ljubavi. Pustiš mu na volju i pokažeš mu primjerom da je ovo bolje. Treba im savjetovati da prakticiraju ljubav, ali oni nikad ne bi trebali biti natjerani na akcije uz pomoć pravila koja nisu u skladu sa njihovom unutarnjom voljom. Jeste spremni? Jedino se zapovjed ljubavi treba vršiti i prema tome također podučavati. Nova kretnja duha. Jedino se zapovjed ljubavi treba vršiti i prema tome također podučavati, jer svatko tko ispuni zapovjed ljubavi oblikuje svoje srce tako da će ono samo od sebe htjeti vršiti one stvari koje se podudaraju sa Božjom voljom. Pa ti kad si u ljubavi ne želiš povrijediti bližnjega, jer ste to primijetili. Jeste primijetili da normalna mama koja nije pod utjecajem zlih duhova, to znači prosjek, prirodna, ne mora biti super duhovna, ne želi ništa učiniti što povrijeđuje njezino dijete, što više uzeće povrijedu na sebe da zaštiti dijete. To bi bilo normalno, prosječno, čak i u prirodnome, ne mora biti super duhovna, osim oni koji su potlačeni i opsjednuti od zlih duhova, ali onda to nije mama nego zao duh, razumijete? Ja mislim da svi to razumijete. Samo ili jedino se zapovjed ljubavi treba vršiti i prema tome također podučavati. Jer svatko tko ispuni zapovjed ljubavi oblikuje svoje srce tako da će ono samo od sebe htjeti vršiti one stvari koje se podudaraju sa Božjom voljom. Međutim, zapovjede koje obavezuju. Volimo te Isuse. Ili prisiljavaju čovjeka da se u svom životu ponaša na određeni način, čak ako i neuspjeh u njihovom izvršavanju, dakle zapovjedi, ne prikazuje bezosjećajnost prema drugim ljudima, to znači da ne krši božanski red ljubavi, nisu dane od strane Boga, to jest one su izvan Kristovog učenja. Dakle, ako su dane uredbe, nepoštivanje kojih nije grijeh protiv drugog čovjeka i povrijeđuje drugog čovjeka ili ga oštećuje, to je izvan Kristovog učenja. Budući da ovo učenje, Kristovo učenje, propovijeda jedino ljubav, koja međutim nema za cilj ostvariti ispunjenje božanskih zapovjedi uz pomoć izvanske sile, jer ljubav ne prisiljava, ljubav je slobodna. Ljubav je slobodna. Jer ako prisiljava nije ljubav, to je jednostrana ljubav, jer razumijete? To je jednostrana ljubav, to nije ljubav. Za ljubav je potrebno dvoje, ona mora biti uzvraćena u slobode, onda je ljubav. Budući da ovo učenje, Kristovo učenje, jedino propovijeda ljubav, koja međutim nema za cilj ostvariti ispunjenje božanskih zapovjedi uz pomoć izvanjske sile. To znači ovo moraš ili. Ljudsko biće mora biti u mogućnosti sebe oblikovati u najvećoj slobodi volje, oblikovati nazad u ljubav, ako će ova preobrazba razmišljanja vrijediti za vječnost. Međutim, sloboda volje je ograničena čim se zahtijeva podložna preobrazba. Znači, moraš to i to. Zato nema moraš. Na volju ti bilo, preuzmi odgovornost. Isuse, hvala ti. Pazi, svako dobro djelo koje ne proizlazi iz srca, evo ovo je važno, pazi ovo. Ako ti doista to ne žudiš svojim srcem,
Ako to nije odluka tvog srca, a činiš to zbog drugih ljudi, zbog straha od moralne osude ili crkvene osude, zbog prijetnje kaznom, hvala ti Isuse, jer se to naziva grijehom, to nije istinsko dobro djelo i ono nema stvarni učinak na dušu. Ja hoću da vi dobro razumijete i da to onda sagledate oko sebe. Svako dobro djelo koje ne proizlazi iz srca, to jest koje nije ostvareno uz pomoć unutarnjeg poriva da se vrši djelo ljubavi, će jedino biti cijenjeno kao ono što u stvarnosti jest, jedno sprovođenje obaveze bez topline srca. I postoji velika opasnost da će ljudsko biće premalo pažnje obraćati na sebe. Zašto? Pa obraćat će pažnju na ono što je vanjsko. Hvala ti Isuse. Evo samo laganica, nema problema. Ponovit ćemo jer je važno. Svako dobro djelo koje ne proizlazi iz srca, iz tvog unutarnjeg uvjerenja, to hoće reći, u potpunoj slobode, bez pritiska sa strane, bez prijetnje kaznom, to bi bila potpuna sloboda. Bez da ti netko visi nad glavom, jel ste razumjeli? Bez da ti visi nad glavom i stalno ti prijeti. Jel me razumijete? E, dobro, hvala ti Isus. Ovo ako netko ne razumije, pa na slikovni prikaz. Svako dobro djelo koje ne proizlazi iz srca, to jest koje nije ostvareno uz pomoć unutarnjeg poriva da se vrši djelo ljubavi, će jedino biti cijenjeno kao ono što u stvarnosti jest, jedno sprovođenje obaveze bez topline srca. I postoji velika opasnost, ja dodajem, kod takvih dijela koja su iz vanjskog prisiljena, da će ljudsko biće premalo pažnje obraćati na sebe, na svoje misli i akcije, jer on vjeruje da je učinio sve što je trebao učiniti na zemlji, da je to dovoljno. Koja je posljedica takvog krivog uređenja stvari? Da će ljudsko biće premalo pažnje obraćati na sebe, na svoje misli i akcije, to su djelovanja, jer on vjeruje da učinio sve što je trebao učiniti na zemlji, da je to to. I doista, doista, u mom nemalom iskustvu sa ljudima, hvala te Isuse, ja dolazim u susret, hvala te Isuse, sa njima kad su potrebiti, dođu k meni po pomoć. I kad ja njih pitam ova osnovna pitanja vezano za predanje Isusu Kristu i život u ljubavi, poznavanje riječi Bože, oni meni kažu, mi smo obavili. I onda kažu što su obavili. I stanje njihove duše koje se očituje u takvom odgovoru pokazuje dubok mrak. Jer oni nisu razumjeli ni pitanje koje je jednostavno i time nisu mogli dati pravi odgovor. Ste razumjeli? Dakle, kad čovjek na temeljno kršćansko pitanje odgovori pogrešno sa potpunim nerazumijevanjem, u njemu je golema tama, dubok mrak. On je dalje u vlasti protivnika. I kad on na pitanje o predanju života Isusu Kristu, poznavanje riječi Božje i života u ljubavi, kaže da je nešto obavio što mu je crkva rekla, hvala ti Isuse, važi za njega ovo. A takvih nije malo. Nije li tako? Hvala tebi Isus i volimo te Isus. Hvala tebi Isus. Čisto da znate da to ne vrijedi ničemu ne koristi. Ništa ne vrijedi. Evo ponovit ćemo, važna rečenica. Svako dobro djelo koje ne proizlazi iz srca, to jest koje nije ostvareno uz pomoć unutarnjeg poriva da se vrši djelo ljubavi, će jedino biti cijenjeno kao ono što u stvarnosti jest. To vam važi za vas ovdje. Na guranje kad radiš. Ili na moranje. Jedno sprovođenje obaveze bez topline srca. To vam ulazi u 1. Korinčane 13.3. Ako razdam i svo svoj manja ljubavi, nemam ništa, mi ne koristi. A razda svoje manje nije malo razdat. To je puno razdano, a nikakve koristi. A trebalo bi biti koristi od razdavanja, jer je to skupljanje duhovnog blaga.
po Luki 12:33-34. I postoji velika opasnost da će ljudsko biće premalo pažnje obraćat na sebe, na svoje misli i akcije, jer on vjeruje da je učinio sve što je treba učiniti na zemlji. I ovo vjerovanje svoje temelje ima u zapovjedima koje su ljudi dodali Kristovom učenju. A naučili smo malo prije, čitajući objavu sa prošlog seminara, da je to protivnikovo djelo. Jer on zna što zapovjede hoće učiniti u ljudskoj duši kad se vrše, i čini sve da ljude spriječi u tome. Jesi li ti jedan od njih? Većina jesu. Zato nova kretnja duha. Da se najprije mi, hvala ti, se vratimo u red, pa onda zajedno jači, svjetli i snažni, vratimo u red i svijet oko nas koji propada. Hvala ti Isusa, mi smo se dužni brinuti za njega po jasnim riječima iz Ivana 3:16. Hvala tebi Isuse. I ne samo to, nego riječima iz Mateja 18. Ovo je bilo, Bog je toliko ljubio svijet da je dao svog jednorođenog sina, da nijedan koji vjeruje u njega ne propadne, nego ima život vječni. Ali Mateja 18:11-14, gdje kaže: Sin čovječ je došao tražiti spasi što je izgubljeno. I onda govori o 100 ovaca, jednoj koja je, hvala ti se, izbjegla, i otac ide za njom dok je ne nađe i ne odustaje. Neće, ne može, ne smije. Jedino božansko učenje ljubavi, to znači da nesebično ljubiš, hvala ti Isuse, svoga bližnjega koji je njegovo dijete, koze i ovce. Jedino božansko učenje ljubavi treba biti shvaćeno kao Kristovo učenje. Jedino božansko učenje ljubavi treba biti shvaćeno kao Kristovo učenje. Pa ja mislim da se to može vidjeti samo s jednim okom ako gledaš u Svetom pismu. Ne trebaju ti čak ni dva zdrava prirodna oka, to se vidi u Svetom pismu, nije li tako? Jer jasno piše: novu vam zapovijed dajem, ljubite se međusobno kako sam ja vas ljubio. Nije li tako? Veće zapovijedi od ove nema, da tko, veće ljubavi od ove nema, da tko svoj život položi za braću. Ivan 15:12-13. Po tome će svi poznati da ste moji učenici ako imate tu ljubav međusobno, moju ljubav, po Ivanu 13:34-35. Jedino božansko učenje ljubavi treba biti shvaćeno kao Kristovo učenje. Ali nikad od ljudi određene zapovjede, koje za svoj cilj imaju ostvariti nešto drugo osim upravo istinskih akcija ljubavi. Znači, samo ono što potiče na djelovanju nesebičnoj ljubavi kroz slugu Božjega od Isusa, i što ljudima to omogućuje, kao recimo žrtva na križu, ako još nisu primili Krista, razumijete? Ali jednom kad su ga primili, a ovo je za one koji su ga primili, a mogli su ga primiti, jer sam cijeli seminar održao baš da ga prime, i to u Šibeniku, čin spasenja Isusa Krista, 14 dana. I jednom kad su ga primili, znate gdje je Isus? On je zaprimljen. On je u duši i tamo mu je dom. Kristu vama nada slave, po Kološanima 1:27, a vi se provjerite jeste li pravi, je li Krist prebivao vama, po drugim Korinčanima 13:5. I kad je u vama povjeri, onda je tu. E onda, samo jedno, utemeljeni, ukorijenjeni u ljubavi Kristovoj, do sve punine Božje. Stoga sve što potiče na tu ljubav, sve što primjerom pokazuje tu ljubav od njega, drugo je licemjerje. Volimo te Isuse, po Mateju 5:18-20, amin. Volimo te Isuse. Jedino božansko učenje ljubavi treba biti shvaćeno kao Kristovo učenje, ali nikad od ljudi određene zapovjedi, koje za svoj cilj imaju ostvariti nešto drugo osim upravo istinskih akcija ljubavi. Gdje se ljubav podučava, ljubav također treba biti prakticirana. Hvala tebi Isuse. Akcije ljubavi treba biti shvaćene kao sve ono što je od dobrobiti za druge ljude. Duševno, to znači vječno, za vječnost, a onda i
tjelesno i materijalno, to znači vremena. Tako se od ljudskog bića jedino očekuje da čini dobro svome bližnjemu. Pazi, cijela Biblija visi na toj zapovjedi, jel tako piše? Piše sasvim izvjesno u Mateju 22.40 i u Mateju 7.12. Sva Biblija se sakuplja i punina njezine u toj zapovjedi. Volimo te Isuse. Po Galačanima 5.14, hvala tebi Isuse, Rimljanima 13.8-10. I sve što te odvlači od toga, u mislima, u dijelima, je od protivnika. Nemamo mi vremena za gubljenje, za ispraznost, za vanjštinu. Nemamo mi vremena. Ti si kralj, Isuse. Tako se od ljudskog bića jedino očekuje da čini dobro svome bližnjemu i prema tome božansko učenje ljubavi će od ljudi jedino očekivati ispunjenje onih zahtjeva koji štite njegove bližnje od povrijede ili koji im donose dobrobit. Kad ljudsko biće uzme u obzir dobrobit svog bližnjega, to bi nam trebalo biti stalno na pameti, jer to je put, to je Isusov primjer, to je evanđelje o kraljevstvu Božjemu, to vodi k cilju jedino. I to naučavamo, sjećate se juče, uzmemo u obzir. Ne zanemarimo nevolju. Pogledamo oko sebe i uočimo nevolju. I onda djelujemo ljubave u skladu s našim mogućnostima koje će neprestano rast ako istinski djelujemo ljubave. Kad ljudsko biće uzme u obzir dobrobit svoga bližnjega, on živi unutar ljubavi, budući da ga ona potiče da pomogne drugim ljudima. Razumijete? Dakle, umjesto silnih obreda, ceremonija, običaja, pravila, propisa, formalnih molitvi iz navike kršćanstva na sat, ljudi bi trebali, to nikakve koriste nema od toga, samo smeta, ljudi bi trebali podignuti svoj pogled i gledati oko sebe gdje je potreba. I onda po Kristovom primjeru i jasnim uputama iz Svetog pisma djelovati u ljubavi, i to je sljedbeništvo Krista, istinsko kršćanstvo i put u vječni život. Sve što nije to, zato čista istina je obmana. Jeste li razumjeli? I sveta namjera ovog našeg nastojanja na ovom seminaru i vjeruje na onome koji slijedi, je to razotkrit, pobit i ponuditi voljnima rješenje. Volimo te Isuse, povesti ih na ispašu željeznim štapom po Otkrovenju 12.5. Željezno je prirodno, a štap je, hvala te Isuse, racionalno objašnjenje, jer ih vodi na ispašu, znači podučava racionalno, razumno, koristeći prirodno i slova, što je svima poznato. Hvala te Isuse, ko što upravo možete vidjeti ovdje, ovo nije preduhovno objašnjenje. Isuse kraljci, kad ljudsko biće uzme u obzir dobrobit svoga bližnjega, on živi unutar ljubavi, budući da ga ona potiče da pomogne drugim ljudima. Ovo je istinska aktivnost ljubavi koju od ljudi zahtijeva Bog i koju je Isus Krist neprestano prakticirao na zemlji. I vanjština, ispunjavanje nebitnih obaveza, podlaganje pravilima i propisima, odvlače čovjeka da sebe sagleda na svjetlu te ljubavi u odnosu na bližnje i da pogleda mnoge propuste u ljubavi kad je mogao učiniti dobro, i time je griješnik doista, zašto se on ne kaje, jer nema pravo mjerilo, nema pravu smjernicu, nema kompas u svom životu. Jakovljeva 4.17, hvala tebi Isuse, može činiti dobro, ne čini, zato je u grijehu. Međutim, ako se od ljudi zahtijeva da čine nešto, čak ako i neuspjeh u udovoljavanju na nikoji način ne šteti i ne povrijeđuje druge ljude, onda je to zbog zakona koje su odredili ljudi koji ne trebaju biti pobrkani sa Kristovim učenjem. Onda je to ljudski nadodano učenje, propis, pravila. Pazi, ovo je jako važno, tu smo se utaborili. Ipak postoji velika opasnost. Sjećate se, ja sam rekao da su ljudi u velikoj opasnosti. Ovo nije mala opasnost, ovo je velika opasnost.
Ipak postoji velika opasnost da će zapovjed ljubavi biti zanemarena, tako smo krenuli, tako ćemo završiti danas, i da će, da će se prednost davati onim od strane ljudi nadodanim zapovjedima. I da smisao i vrijednost Kristovog učenja ljubavi neće biti prepoznata. Ponavljam, pitajte slobodno ljude koji im je životni cilj i koja je svrha njihovog postojanja uopće, to je čemu streme svom dušom, srcem, umom i tijelom, i vidjet ćete istinitost ove izjave i ogromnu opasnost velikog broja ljudi koji su zbog takvog načina života, hvala ti Isus, obmanuti, dakle zaslijepljeni na putu koji vodi u propast. I postoji velika opasnost da će zapovjed ljubavi biti zanemarena i da će se prednost davati ovim od strane ljudi nadodanim zapovjedima i da smisao i vrijednost Kristovog učenja ljubavi neće biti prepoznata, o čemu svjedoči činjenica da čovječanstvo neupućeno u njegovu istinsku vrijednost, dakle Kristovo učenje o životu za dobrobit drugih, ne za sebe. Jer ja bih rekao 95% kršćana živi samo za sebe. Oni su svoj život utemeljeni na prirodnim temeljima ljubavi prema sebi i svijetu, i onda imaju dekoraciju, izgled, običaj kao dodatak. E taj način života vodi u propast. I da smisao i vrijednost Kristovog učenja ljubavi neće biti prepoznata, o čemu svjedoči činjenica da čovječanstvo neupućeno u njegovu istinsku vrijednost želi u potpunosti zamijeniti Kristovo učenje ljubavi. Budući da ono, zašto? Više pažnje pridaje zapovjedima koje više ili manje porobljavaju ljudsko biće, zato što one za njega predstavljaju duhovnu prisilu. Moraš. To moraš. Ima previše tih od ljudi moraš. I jedino moraš, pod navodnicima, što vodi u život je zanemareno. Zbog ljudskih moraš. I zato toliko nazadovanje, duhovno propadanje i očajno stanje u crkvama. Ovo smeta svijetu, logično, jer ga poziva na žrtva, oni nisu voljni podnijeti žrtve. Kristovo učenje poziva na potpunu žrtvu vlastitog ja, koje želi da svi njemu služe, tako što upućuje da treba služiti svima drugima. Potpuno umiranje za sebe, dakle, odustajanje od svijeta kojemu prirodni ljudi streme kroz gomilanje materijalnih dobara i, hvala te Isus, ambicije i probitke o kojima sanjaju u svijetu, i potpuno raspinjanje ili upokoravanje tijela, jer kaže koji su Kristovi su raspili tijelo sa požudama i strastima, hvala te Isus, i život u čistoći. Ja bih rekao 95% kršćana nikad čuli ovome. I drže se u obmane da je dovoljno ono što čine izvan, a duše su im, u velikoj opasnosti. Nije on rekao, čuj, ako ti se da, onda raspni tijelo. Ne, on je rekao da grijeh, hvala ti Isuse, požuda zatrudnjevši rađa grijeh, a grijeh izvršen onda rađa smrću. Bio je i ostao grijeh, hvala ti Isusu, smrt. Jakovljeva 1.13-15. No ljudima je to strano. Ne žive tako da potpuno upokore tijelo, da se duša razvije. Ne žive tako da se potpuno odvoje od materije i tako, hvala ti se, pro duhove. Ne žive. To im nije motiv. To je dokaz da su u vlasti đavla obmanuti, hvala te Isuse, i na putu propasti. To nam je toliko ozbiljno i time toliko opasno, iako se to ljudima ne čini baš zbog zamračenosti. Budući da se više pažnje pridaje zapovjedima koje više ili manje porobljavaju ljudsko biće, zato što one za njega predstavljaju duhovnu prisilu. Ovo smeta svijetu. I sad se namjerava boriti protiv i zamijeniti sve
uključujući čisto Kristovo učenje koje jedino propovijeda ljubav. Znači, vi bi bili u pravoj crkvi kad bi samo slušali o tome da se trebate pretvoriti u ljubav, tako što brinete o svima koji su došli u crkvu i spremni ste se odreći svega da njima bude dobro. Te bi crkve bile prazne i to bi bila jedina ispravna crkva. Sve drugo je kvazi kršćanstvo. Ste razumjeli? A sve te vanštine ne koriste ničemu. Ispraznost nad ispraznostima, kaže propovjednik. Prvo poglavlje, drugi stih. Ispraznost nad ispraznostima, kaže propovjednik. Vi bi bili u pravoj crkvi, hvala ti Isuse, kad bi se s propovjedaonice samo govorilo da treba slijediti Isusa doslovno u svemu. Žrtvovat se zbog bližnjih, razvit ljubav do punine. I da sve drugo treba zanemariti, da samo dolazimo da se, hvala ti Isuse, pobrinemo za bližnje. Da vjerujemo Ocu, jer će nam vjera oživjeti kroz tu ljubav, da će se On pobrinuti za nas, da nemamo o čemu brinuti. Da mi ne brinemo, onda On brine, ali nema te nebrige, jer je to ne ljubav koja stoji iza te brige. Hvala ti Isuse. Jer vi znate da ne ljubav stoji iza brige? Jer to je strah za vlastitu budućnost, a to je odsustvo savršene očeve ljubavi. Ovo smeta svijetu i sad se namjerava boriti protiv i zamijeniti sve, uključujući čisto Kristovo učenje koje jedino propovijeda ljubav. Sa jednim okom zdravim ti možeš vidjeti u evanđelju da je on istaknuo zapovjed ljubavi kao najvažnije. Ne trebaju ti dva zdrava prirodnog. Volim te Isus. Nije li tako? Ja mislim da jest. Sve što je od strane ljudi bilo dodano božanskom učenju ljubavi, znači sve na službi što je dodano pored toga, je djelovanje protivnika. Ne nešto, sve. Znači sve što vam se s propovjedaonice govori, što vam ne objašnjava kako i potiče da postignete spomenuti cilj pretvorbe u ljubav kroz aktivnu nesebičnu ljubav, je djelovanje protivnika. Sve vanjštine, sva pravila, propise, zapovjede koji ne gledaju u to. Sve što je od strane ljudi bilo dodano božanskom učenju ljubavi je bilo učinjeno jedino da bi se u čisto Kristovo učenje ubacila greška. Jer to je odstupanje od onog što je Isus Krist ostavio ljudima kao njegovo djelo. Jer to je odstupanje od onoga što je Isus Krist ostavio ljudima kao njegovo djelo. Po 1. Ivanovoj 3.16 do 18 vidi, ovo je ljubav i onda tu nema zida. Ovo je ljubav i onda zid, slika križa, Isus raspeti. Vidi, to je ljubav, to promatra očima srca da te preplavi ljubav Bože, da shvatiš te ljubav, 2. Korinčanima 5.14, kao što On žrtvava svoj život za sve vas, vi ste dužni. Žrtva svoj život za braću. Kako? Kad vidiš potrebu, nemoj okrenuti od njega svoje lice, ne zatvori srce. Prodaj da imaš, ako već nemaš. Stavi ga ispred sebe. Žrtvuj sve manje vrijedno za ljubav. Tako se postaje ljubav. Inače obmana, ljubiš jezikom i riječu, a ne u istini i u djelima. Sve što je od strane ljudi bilo nadodano božanskom učenju ljubavi je bilo učinjeno jedino da bi se u čisto Kristovo učenje ubacila greška. Jer to je odstupanje od onog što Isus Krist ostavio ljudima kao njegovo djelo. Međutim, jedino što je od Božje volje će ostati, a ljudsko djelo će proći. Amen. Neće li to biti veličanstven dan kad se sve ljudsko sruši? Ja mislim da hoće. Volimo te Isus, evo ovdje ćemo stati. Vidim da sam dobio vašu pažnju, nastavljamo sutra. Hvala te Isuse. Amen.